Na košarkaškom kampu Libertas 2020. ove sezone sudjeluje nešto manje od 200 polaznika. Većina ih je iz našeg grada. Sasvim smo zadovoljni s odazivom. Djeca su redovna. Evo, kao što vidite u pozadini, sve su grupe popunjene i za sad sve ide kako treba. Ovo je većina tradicija koja je započeta već skoro, evo, ovo je 13. kamp, znači 2008. Znači, najviše radi popularizacije košarke u gradu, to je prvo stvar. Drugo, da malo popunimo i ljetne termine za djecu, da ne bude predugi raspusti. I ono što je možda i najbitnije, da rade sa trenerima sa strane. Dovodimo stvarno vrlo kvalitetne trenere, tako da imaju malo, da imaju prilike raditi sa trenerima s kojima inače ne rade. Koliko zapravo znači ovaj kamp za djecu? Pa ja mislim da dosta znači, mislim da i kroz ovaj kamp kao i kroz ostale je prošlo puno igrača koji su posli djece koje su napravili uspješne karijere, tako da smatram da im znači prije svega jer ovo je mjesto gdje oni mogu odmjeriti se sa svojim vršnjacima iz drugih dijelova Hrvatske, iz nekih drugih država i mogu zapravo vidjeti koliko vrijede. Uvijek u Dubrovniku ima talentirane djece, uvijek u Dubrovniku ima zanimljive djece koje svaku godinu se dođeš pa se pojavi, ima nekih curica sada, prije je bilo i na kraju krajeva i Hezonja je tu, prolazi redovito kamp, uvijek ima zanimljivih igrača. Polaznici kampa oduševljeni treningom i pristupom svih trenera. Jako dobro, dosta se umorim, ima dosta znanja, treba se uložiti dosta truda za jedan trening i na kraju treninga igramo što mi se sviđa. I sve u svemu jako je lijepo. Ove sam godine počela trenirati, jako mi se svidilo, pa ću nastaviti je trenirati. Dok mi se ne svidi, ali neće mi se, svidit će mi se, ono, neću prestati ne trenirati. Kako dugo ti treniraš košarku? Ja mislim 6 mjeseci. A zašto si odlučio igrati košarku, a ne nogomet, ne nešto drugo? Zašto baš košarku? Pa svidjelo mi se. Jer mi brat trenira. S obzirom na pandemiju koronavirusa, ovo je veliki plus za košarkaški klub Dubrovnik kao organizatora kampa koji već 13 godina tijekom ljetnih mjeseci radi izvrstan posao za mlađe uzraste.